Dobar dan i dobrodošli na naš treći susret u okviru projekta Novoga lista i specijalne bolnice Mediko Živi zdravo. Naš današnji okrugli stol Zajedno protiv raka dojke od ranih znakova do kvalitetnog liječenja organiziran je povodom mjeseca borbe protiv raka dojke koji se godišnje dijagnosticira u 2,3 milijuna žena. Sadašnji trendovi upućuju da će ta brojka do 2030. godine porasti na gotovo 3 milijuna žena godišnje. U čak 95% svjetskih zemalja karcinom dojke je prvi ili drugi vodeći uzrok smrti od raka kod žena. Prema posljednjim podacima Registra za rak Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo za 2021. godinu, u našoj zemlji zabilježeno 2928 novih slučajeva raka dojke, što čini četvrtinu ukupnog broja malignih bolesti u žena. Protekle godine borbu s rakom dojke izgubilo je 707 žena. Iako pojavnost raka dojke stalno raste, dobra je vijest da od uvođenja nacionalnog programa ranog otkrivanja raka dojke, koji je ove godine postao punoljetan, smrtnost od ove bolesti pada, pa Hrvatska danas ima nešto nižu stopu mortaliteta u odnosu na prosjek Europske unije. O prevenciji i liječenju, ali i podršci svim ženama koje se hrabro bore s ovom bolešću, danas će govoriti žene. One su specijalistica kliničke citologije specijalne bolnice Mediko, doktorica Ivana Prvulović. S nama je i kirurginja sa užom specijalizacijom iz kirurške onkologije, doktorica Ana Car-Peterko. S nama je i predsjednica Riječke udruge žena operiranih dojki NADA, gospođa Ivana Lohinski-Babić, i psihijatrica, profesorica doktorica Mirjana Graovac. Još jednom dobar dan i dobrodošla. Doktorice Prvulović, kada govorimo o raku dojke, često spominjemo prevenciju, odnosno važnost ranog otkrivanja karcinoma. Kada početi sa preventivnim pregledima, kako ih se pregledavati i zašto je izuzetno važno otkriti ovu bolest u ranoj fazi? Hvala na pozivu. Zašto je važno, da ne ponavljam brojke koje ste rekli i važnost ovoga preventivnih pregleda ću napomenuti. Važno je s pregledima početi čim prije. Jer rekli ste sami da je to vodeći uzrok smrtnosti. Čim prije, znači u dobi od 25 godina može se učiniti prvi ultrazvučni pregled dojki. To radimo jednom godišnje, sve do 40. godine života, kad ne isključujemo ultrazvuk, nego uvađamo dodatnu metodu, a to je mamografija, koja se onda radi zajedno uz ultrazvuk. Mamografija može jednom u 2 godine, ultrazvuk i dalje jednom godišnje. Te dvije metode ne isključuju jedna drugu, one se nadopunjuju. Ultrazvuk nam je bitan kod mlađih žena jer bolje detektira promjene u tkivu dojke, u gustom žljezdanom tkivu, što je češće za mlađu dob, a mamografija detektira određene promjene kod starijih žena kad nam je već gustoća malo smanjena. Naravno, indikacije mogu biti različite ako postoji povećan rizik od oboljevanja kod žena koje imaju opterećenu obiteljsku anamnezu, kod pozitivnih nekih genetičkih mutacija, ali o tom odlučuje specijalist za svaku pojedinu ženu. Doktorice Car-Peterko, možete li pojasniti kako izgleda liječenje raka dojke ovisno o stadiju u kojem je dijagnosticiran karcinom? Kakve su prognoze ako uzmemo u obzir rano otkrivene tumore i one koji su otkriveni u uznapredovalom stadiju? Pa znači, ovisno o stadiju, recimo pojednostavljeno, stadij definira veličina primarnog tumora, zahvaćenost regionalnih limfnih čvorova i proširenost, odnosno prisutnost distalnih udaljenih metastaza. Znači nekakva kombinacija ta 3 faktora čini stadij. Imamo 4 stadija bolesti, ali u nekakvom pojednostavljenom obliku možemo reći da imamo regionalnu bolest, dakle da je bolest, lokalnu bolest, lokaliziranu, da je ograničena samo na tkivo dojke, regionalnu, da je proširena na aksilarne, odnosno pazušne limfne čvorove i metastatsku bolest. Što se prognoze tiče, naravno najbolja je u ovoj lokaliziranoj fazi kada je, dobro sad to opet ovisi i o biologiji bolesti, ali 5-godišnje preživljenje je od 92 do 100% uz
znači današnje suvremeno liječenje. Ako je bolest napredovala već i u regionalne čvorove, petogodišnje preživljenje pada i do 60% u nekih agresivnijih tumora, dok je kod ovih manje agresivnih još uvijek visoko, 90% je petogodišnje preživljenje, a metastatski stadij, znači kada je bolest dijagnosticirana već proširena izvan, znači ili u neke organe ili u kosti, preživljenje je kod najagresivnijih tumora petogodišnje 14%, a kod ovih manje agresivnih do 45%. Što se liječenja tiče, također je bitno različito. Znači, kod ovog prvog stadija liječenje započinje kirurškim zahvatom, nakon kojeg slijedi adjuvantno onkološko liječenje, najčešće u vidu lokoregionalne radioterapije i sistemsko onkološko liječenje ovisno o tipu karcinoma. Kod bolesti koja se je proširila u regionalne limfne čvorove, taj princip ovisi o tome koliko je bolest agresivna. Kod agresivnijih oblika liječenje počinje sistemskom kemoterapijom, a kod ovih manje agresivnih i dalje će kirurško liječenje biti prvi modalitet, odnosno kao što je i kod ovog lokaliziranog. Kod lokalno uznapredovale bolesti, znači kod tumora koji su veliki u dojci i zahvaćeni limfnih čvorova, bez obzira na podtip karcinoma, znači bez obzira da li je bolest agresivna ili manje agresivna, najčešće će liječenje početi onkološkim sistemskim liječenjem, nakon čega će uslijediti kirurški zahvat i onda opet adjuvantno onkološko liječenje. U metastatskom stadiju tu baš nema mjesta kirurgiji, znači tu je cilj liječenja da bolest ne progredira, znači nećemo postići neko izlječenje, ali je želimo držati pod kontrolom i primarno liječenje je sistemsko onkološko liječenje. Kirurški zahvat dolazi u obzir kao palijacija radi infekcije ili krvarenja koje se ne može kontrolirati, odnosno u tumora koji su dobre biologije, povoljne biologije, koji imaju metastazu samo u kostima i jako dobro odgovaraju na sistemsku terapiju, u obzir može doći kurativno liječenje, odnosno kirurško liječenje sa kurativnom intencijom. Vrlo detaljno sam vam to pojasnili, hvala. Gospođo Lohinski-Babić, rak dojke dijagnosticiran vam je u 45. godini, nakon što ste i sami primijetili promjenu na dojkama. Kako nakon toga izgleda liječenje i život s dijagnozom? Joj, nije za pohvalit se, da. Život vam se promijeni totalno, znači jednostavno vam se svijet sruši i kao da krećete u neku, ne znam kako reći, da li je to putovanje sa nekim recimo poznatim ciljem, ali nepoznatim tijekom. Dijagnoza je bila, u stvari promjene sam sama osjetila zbog jednih situacija koje su se dešavale prije toga i bila sam uvjerena, ali potpuno uvjerena da su to samo mliječne žlijezde se upalile, da su, evo i upravo sam otišla u Mediku, tamo su mi i prvu dijagnozu i dali, sa tim dalje. Liječenje je išlo, doktorica objasnila u mom slučaju, bilo je prvo sa kemoterapijom, zbog toga što smo na kraju radili 3 puta punkciju limfe, pošto je karcinom bio prilično velik, pa je onda na kraju 3. tek put pokazala limfa pozitivno i sasvim suprotnih parametara nego što je bio taj primarni, u principu su 2 različita tipa bila. Tako da se išlo prvo sa kemoterapijom i poslije toga operativni zahvat i iza toga su bila 33 zračenja. To je, ja mogu reći, izrazito teški put, dugotrajan, posljedice su i nuspojave vrlo velike, treba se nositi s tim, ali osim što se sami nosite sa svim tim nuspojavama i cijelim tim sklopom liječenja i sama obitelj se mora nositi s tim. Izrazito je teško, jer smo mi prije moje dijagnoze, moj tata je obolio od karcinoma i preminio je unutar mjesec i pol. I sad kao nakon toga treba reći u obitelji da ste i vi bolesni, a mislim imam 2 djece, nisu tako maleni,
znači čermi sad ima 25 godina, sin 29, tako da oni su potpuno svjesni cijele situacije, ali ne može se to zašto ti, zašto, pa nećeš nam i ti otići, znači svi odlaze prebrzo i jednostavno nekako ostaju sami. Pa evo, tako da morate se nositi sa svim problemima, život ide u principu dalje, nitko vam u stvari isto tako ne tolerira ništa, računi vam stižu, krediti vam stižu, djeca odrastaju, imaju svoje potrebe, tu je puno situacija u cijeloj toj priči, ostajete bez partnera pošto je to, ne može se nositi sa situacijom, a vi se morate nositi sa svime. Evo, tako da se cijeli život mijenja potpuno iz temelja i iz korijena. Zapravo ste mi poslužili kao sjajan uvod za pitanje profesorici Gravovac. Naime, osobe s karcinomom, osim teške bolesti, nerijetko se moraju suočiti sa društvenom stigmom te velikim izazovnim promjenama u odnosu na život prije bolesti. Žene s takvom dijagnozom još uvijek se vrlo često, nažalost, susreću s gubitkom posla, s prekidom partnerskih odnosa, evo kako je rekla gospođa Babić, i općenito gubitkom podrške i izolacijom. Kako takvi stresori utječu na tijek bolesti i što žene mogu učiniti da bi ojačale svoje unutrašnje kapacitete, ali zapravo i svi mi koji ih okružujemo, mi kao društvo u kojem će statistički gledano 1 od 8 žena oboljeti od raka dojke? Evo, gospođa Babić je ukratko rekla koji su to sve problemi sa kojima se susrela u borbi sa teškom bolešću. I iz ovoga što je gospođa rekla, vrlo lijepo se vidi da i dijagnostika koja je jako važna i liječenje, tretman koji god, kakav god struka negdje nalaže, jesu 2 od 3 bitna elementa u tretmanu, a taj treći je psihološki koji, ja sam čitala da timovi u borbi sa ovom bolešću sadrže taj treći segment, a to je psihijatar i psiholog koji su uključeni od početka, praktički od postavljanja dijagnoze, tijekom tretmana i nakon tretmana, dakle u postupku rehabilitacije. Gospođa Babić je rekla da se život mijenja iz temelja i to je zaista tako. Jako je puno poteškoća i onda kada sve dobro ide i nadajmo se da će u najvećem broju slučajeva dobro ići tretman i liječenje, a to ovisi i o individualnim karakteristikama osobe, ovisi o okruženju, ovisi o kvaliteti partnerske veze u datom trenutku kod određene osobe. U nekim situacijama takvi izazovi ojačaju i povezuju ljude, a u nekim situacijama jednostavno dolazi do pucanja i do razilaženja. Ono što je vaše pitanje bilo, kako ovaj psihološki aspekt utječe na tijek bolesti, jako je značajan, jer loši elementi u tom psihološkom segmentu pogoršavaju tijek bolesti, odgađaju oporavak ili čak doprinose nekim još i lošim ishodima. Zato je ovaj dio psihijatrijskog, psihološkog liječenja vrlo važan dio u liječenju svake žene, bez obzira na dob, bez obzira na stadij, bez obzira na sve te vrlo važne elemente o kojima trebamo voditi računa. Evo, sada smo govorili nešto o psihološkom aspektu, o bliskoj okolini, no gospođo Lohinski-Babić, koliko su žene oboljele od raka dojke upoznate sa svojim pravima i na koje sve, uvjetno rečeno, one povlastice i imaju pravo, a šta bi još državne i lokalne politike trebale osigurati ženama s karcinomom kako bi im se podigla kvaliteta života i olakšalo liječenje? Pa mogu slobodno reći da u principu, s obzirom da je sa 1.1. stupio na snagu inkluzivni dodatak i o njemu se jako puno priča i razgovara i provlači se
ta neka rečenica kroz medije, tako da žene same pitaju imam li ja pravo na to i vrijedi li predati dokumentaciju. Prije toga apsolutno nitko nije pričao o tome, prava se ne znaju, jako je znači, teško doći do prave informacije i uglavnom se ta informacija dobije u čekaonici. Rijetko koji liječnik opće prakse će reći za takva neka prava. Eto, neki smatraju da to nije njihova dužnost, neki smatraju da je pa će uputiti pacijenta, ali evo sa tim nekim udrugama, to jest u principu sa svim udrugama svako ima koji je ne samo karcinom dojke, nego općenito svaka bolest ima svoju udrugu i u tim udrugama se može dobiti neka informacija na koji način, kako i šta treba za ostvariti takva prava. Ali prava imamo, prava se mogu ostvariti i samo je bitno isto predati pravovaljanu dokumentaciju. Doktorice Pervulović, kada gledamo na pojavnost i smrtnost od raka dojke, gdje biste smjestili Hrvatsku u odnosu na ostale zemlje Europske unije i jesu li ženama u Hrvatskoj dijagnostika i terapija jednako dostupne kao u visoko razvijenim zemljama? Mislim da dijagnostika i terapija su dostupne ženama u Hrvatskoj, ali se bavimo sa problematikom druge vrste, a to je prema analizi neke zdravstvene skrbi u zemljama Europske unije. U Republici Hrvatskoj za početak imamo slab odaziv sudjelovanja u nacionalnim programima probira koji su besplatni, organizirani, ali nam je stopa jako niska u odnosu na europske zemlje. Ne znamo točan uzrok, znamo da je manji odaziv u ruralnim područjima, u populaciji nižeg stupnja obrazovanja, ali i dalje je to prenisko. Zatim, brz i djelotvoran učinak zdravstvene struke zbog nedostatka zdravstvenog kadra, to je veliki problem. Zatim imamo nedjelotvornu koordinaciju unutar sustava. Sve to skupa dovodi u stvari do odgovora na vaše pitanje, a to je da je stopa petogodišnjeg preživljenja u Republici Hrvatskoj znatno niža u odnosu na europske zemlje. Naravno da se radi enorman trud, ne bi li se to poboljšalo, to je jedan proces i svima je u interesu da se te brojke poboljšaju, odnosno da se znatno smanji smrtnost, ne samo od raka dojke, nego od svih ostalih malignih oboljenja, ali to je proces koji traje. Doktorice Car-Peterko, a koji su rizični čimbenici za nastanak raka dojke i možete li izdvojiti one na koje možemo sami utjecati? Naime, utječu li činjenice da smo u neslavnom vrhu europskih zemalja po broju osoba s prekomjernom težinom, pušača, a vjerujem i po drugim rizičnim faktorima, na broj oboljelih od svih karcinoma, pa tako i od karcinoma dojke? Pa, vjerujem da utječe. Kod nas je isto, kao što ste rekli, bili mortalitet nam je nešto u padu, stopa mortaliteta u odnosu na europske zemlje, međutim stopa incidencije nam je u porastu. Iako smo u razini europskog prosjeka, nismo među najvišom incidencijom, recimo u Europi je od 99 do 199 na 100.000, u Hrvatskoj je 2018. bila 120 na 100.000, sad je već 134 na 100.000. Svakako tome vjerujem da doprinosi što smo preuzeli i zapadnjački način života, zato što je od tih rizičnih čimbenika dokazano da su pretilost, znači sa body mass indeksom preko 30, osobito u postmenopauzalnih žena je značajan rizični čimbenik za oboljevanje od raka dojke sa relativnim rizikom 1,5, također prekomjeran unos alkohola, nedostatna tjelesna aktivnost, znači to su čimbenici na koje možemo utjecati modifikacijom životnog stila. Ima i drugih rizičnih čimbenika na koje ne možemo baš utjecati, zna se da je ženski spol, to je najveći rizični čimbenik sa relativnim rizikom 100, znači 100 puta je veća vjerojatnost da će žena oboljeti od raka dojke nego muškarac. Zatim imamo dob, znači pacijentica, odnosno žena u dobi od 65 godina ima 6 puta veću šansu da će oboljeti od raka dojke nego kod mlađih žena.
prethodno već anamneza raka dojke ili nekih proliferativnih lezija dojki sa atipijom, isto je visok relativni rizik. Znači, taj relativni rizik preko 4, znači 4 puta veći od prosjeka populacije se smatra velikim. Također tu spada i patogene varijante nekih gena koji sudjeluju u popravku DNA, kao što su brca geni. Eto, to bi bilo. Znači, i od ovih rizičnih čimbenika koji su, recimo, manje, to smo ovo što smo rekli, ovi lifestyle čimbenici, također izloženost estrogenu tijekom života, endogenom i egzogenom, struktura dojki u smislu guste dojke su imaju veći rizik da će se u njima pojaviti rak dojke, pozitivna obiteljska anamneza. Evo, tako to bi bilo. Gospođo Lohinski, Babić, spomenuli ste već udruge, a vi ste predsjednica Riječke udruge žena operiranih dojki NADA. Kako tu civilno društvo i ovakve udruge pomažu ženama sa dijagnozom raka dojke, ali i podizanju opće svijesti o ovoj bolesti? Pa evo, mi se trudimo upravo u ovakvim nekim prilikama kao što su Ružičasti listopad i u tako nekim akcijama potaknuti u stvari populaciju na samopreglede. Tu nam u uskoj smo i suradnji sa javnim zdravstvom s kojim u stvari vršimo upravo takva predavanja u cijelom riječkom prstenu. Sama udruga ženama koje su dijagnosticirali karcinom može pomoći i mi kroz udrugu pružamo psihološku pomoć. Imamo 2 psihoterapeuta koja su uvijek na raspolaganju osim ženama i njihovim obiteljima. Također onda poslije, nakon toga kroz neki tijek liječenja ili iza liječenja uvijek su tu razne vježbe gdje smo organizirani tako da imamo 2 puta tjedno vježbe baš koje su postoperativne vježbe i također te limfne drenaže koje su bitne jer s obzirom da dio limfnih čvorova nam nedostaje, nije baš preporučljivo odlaziti na te limfne drenaže van nekih ustanova koje nisu educirane za tu onkološku limfnu drenažu. Znači, cilj nam je isto tako potaknuti žene koje odlaze na takve tretmane da se malo obrate, u stvari da li su te osobe educirane da provode onkološku limfnu drenažu. To je vrlo bitno jer može se napraviti više štete nego koristi. Evo, tako da te udruge i naša udruga pomažu na taj način da taj tijek iza liječenja i u tijeku liječenja da žena ima barem malo neki kvalitetniji vid života, jer kvaliteta života dosta opada. Evo, gospođa Lohinski-Babić je spomenula psihološku pomoć. Profesorica Grauvac, koliko žene s rakom dojke često traže pomoć psihologa ili psihijatra, te s kojim se mentalnim poremećajima najčešće susrećete kod takvih žena, te može li se reći da ova bolest, osim što mijenja ženino tijelo, na neki način mijenja i njezinu psihu? Pa, tijelo i duša obično idu zajedno i ne možemo ih nikako razdvojeno promatrati ni u zdravlju pa niti u bolesti. Ja bih rekla da srećom da u udrugama postoji mogućnost psihološke pomoći i podrške. U mom radnom vijeku, 37 godina psihijatrije iza mene, malo je žena došlo s tom dijagnozom, izravno meni, ali nisam ja jedini psihijatar, ima još kolega koji se bave terapijom i psihoterapijom. Tako da moj neki dojam je da bi trebalo nekako biti ili dostupnije ili informiranije ili na neki način da žene znaju da nije grijeh biti anksiozan u takvim situacijama, da nije grijeh biti u strahu, osjećati neizvjesnost, biti zabrinut, ne spavati. Dakle, sve su to simptomi koje poznajemo iz i druge patologije stresom uzrokovane poremećaja koji dovode do takvih kliničkih slika i takvih simptoma. Tako da možda bi i opća medicina mogla, odnosno liječnici obiteljske medicine mogli biti od pomoći da usmjere žene da potraže pomoć. Jer ako gledamo
bolju varijantu tretmana i liječenja, onda i onima u ranom stadiju, na vrijeme otkrivenim će itekako dobro doći da mogu s nekim razgovarati, da mogu podijeliti svoje strahove, svoje unutarnje osjećaje koji su prilično preplavljujući i za puno manje probleme znamo tako reagirati, a kamoli za ovako ozbiljne i teške bolesti koje jako mijenjaju život žene u svim segmentima. Dakle, identiteti tih žena nije samo tijelo u pitanju, mada je tijelo vrlo jedan važan dio našeg identiteta i te uloge koje imamo, osobne, obiteljske, roditeljske, profesionalne, prijateljske, partnerske, sve te uloge dobivaju jednu drugačiju dimenziju u ovim okolnostima. Tako da, ako govorimo o tome, onda ćemo možda i ohrabriti žene da potraže pomoć, da to ne znači da su one ozbiljno psihički bolesne, nego znači da imaju očekivanu prateću simptomatologiju koja je vrlo česta u ovakvim situacijama. Neću reći da sve žene trebaju pomoć psihijatra i psihologa, ali je malo onih koje ne trebaju. Možda je to najbolje tako reći. Doktorice Prvulović, kako u specijalnoj bolnici i Mediko pristupate ženama koje vam se javljaju da su uočile promjenu na dojkama? Pa mogu reći da imamo vrlo kvalitetan pristup. U potpunosti se opravdava slogan u jednom danu na jednom mjestu. Naprimjer, žena koja primijeti kvržicu ili neku drugu indikaciju za žurniji pregled dojke se javi u specijalnu bolnicu i nastojimo da to bude u što kraćem roku, govorimo o 2-3 dana do termina. Kad dođe u ambulantu, citološku ambulantu, na primjer kod mene, jer mi je uža specijalnost područja djelovanja bolest dojke, tako da sam educirana i za samostalno izvođenje ultrazvuka. Ona dobije klinički pregled, ultrazvuk dojke, ako je indicirano ciljanu citološku punkciju odmah, čiji nalaz je gotovo u istom danu, korbiopsija ako je potrebno, u bolnici imamo i mamografiju i magnet, znači dostupnost je i toga, sve ovisi o potrebi, tako da stvarno u jednom danu se može završiti veći dio dijagnostike pacijentice kod koje je to indicirano. Iz iskustva znam da se pokazalo da u slučaju dobivanja takvih teških dijagnoza, mislim na teži ili lakši način svaka žena prihvati svoju dijagnozu, ali se jako teško nose sa iščekivanjem, neizvjesnošću i čekanjem, dugotrajnim čekanjem, tako da ovo uvelike olakšava i ubrzava stvari. Doktorice Car-Peterko, je li se terapija raka dojke promijenila unatrag 20 godina, je li ona prilagođenija, poštednija, a pritom mislim i na kirurški dio terapije? Pa terapija se jako promijenila, ne samo u zadnjih, ne čak 20 godina, malo više. Znači, pred 50 godina kirurško liječenje je bilo jedino liječenje, to je bilo osnova liječenje i taj kirurški zahvat je bio iznimno mutilirajuć, znači odstranjivala se cijela dojka, svi limfni čvorovi, bez obzira koliko je tumor bio veliki, bez obzira znači da li su limfni čvorovi bili zahvaćeni. Naravno da to ima visoku stopu i komplikacija i utjecaj ogroman na kvalitetu života. Kako je Znači danas imamo to multimodalno liječenje gdje nije jedino kirurški zahvat, nego uz to ide i adjuvantno ili neoadjuvantno onkološko liječenje, znači gdje je zračenje, odnosno radioterapija dojke i paznušne jame kao jedan dio koji ide sa suvremenim kirurškim liječenjem. Znači danas je tendencija da se što je više moguće rade poštedne operacije u dojci kada god je to moguće, također i u pazdušnoj jami, znači da se poštedi svo tkivo koje je zdravo. Da bi to mogli, to tkivo se mora kasnije zračiti da bi onkološki ishod liječenja bio jednak. Tako da danas radimo sve manje tih mastektomija, ako čak i kod velikih tumora, onda krenemo sa neoadjuvantnom terapijom kako bi se taj tumor smanjio i kako bi nam omogućilo da opet imamo poštedniji zahvat u konačnici. Naravno, isto tako, važno je reći u odnosu na pred 20 godina, možda kad se krenulo s tim poštednim zahvatima, nije se toliko pazilo na estetiku dojke, što je danas isto vrlo važno, zapravo da ako napraviš poštednu operaciju u dojci,
da onda ta dojka ne može imati defekt, znači taj defekt koji nastane nakon resekcije tumora moramo i rekonstruirati adekvatno. U konačnici sačuvati što je više moguće simetriju sa suprotnom dojkom, znači da nema nikakvih devijacija bradavice, kompleksa bradavice i areole, da nema nikakvih deficita tkiva u dojci, znači da je dojka kao što je i bila najsličnije moguće što je bila, znači prije operativnog zahvata. Na raspolaganju imamo niz procedura, znači danas prvenstveno radimo te takozvane onkoplastične operacije. Primarni cilj je resekcija tumora, onkološki adekvatna resekcija tumora, a onda u drugom dijelu operacije nastojimo rekonstruirati tu dojku. Sad malo o dvojbama, jednu ste vi, doktorice Prvulović, već dotaknuli, ali evo možda da ponovimo, koji je uvjetno rečeno zlatni standard u dijagnosticiranju karcinoma dojke, te koja je razlika između ultrazvuka dojke i mamografije? Evo, vi ste u prethodnom odgovoru rekli da one ne isključuju jedna drugu. Zlatni standard je mamografija, ali je rezervirana za žene iznad 40. godine života. A zašto nam je bitna? Bitna je zato jer detektira promjene u tkivu zrelijih žena i pokazalo se da, recimo, žene koje se odazivlju na nacionalni probir i redovito vrše snimanje mamografije, govorimo o dobi od 50. do 69. godine života, mogu smanjiti smrtnost za čak 30%. Zato je to zlatni standard. Naravno, nije mamografija svemoguća i 10 do 15% tumora može promaknuti, pogotovo u žena koje imaju gušće žljezdano tkivo, zato je dopuna ultrazvukom bitna. Šta je mamografija, šta je ultrazvuk? Mamografija je ionizirajuće zračenje, dakle žene uvijek pitaju hoće li mi to štetiti. Današnji aparati usporedbi sa nekadašnjim kao i kirurgija znatno su različiti i naravno da je napredak evidentan, tako da su uglavnom na raspolaganju digitalne mamografije. Nemamo više onaj pritisak dojke na ploču koji je bio vrlo nelagodan kod pregleda za žene. Nemamo doze zračenja koje bi mogle štetiti organizmu jer je doza zračenja smanjena na minimum, digitalna je obrada slike, a nelagoda je praktički smanjena na minimum. Ultrazvuk dojke nema ionizirajućeg zračenja, bazira se na promjenama i detekciji promjena u tkivu dojke zahvaljujući ultrazvučnim valovima, potpuno je bezbolan, potpuno ne šteti i radi se kod mlađih žena jer bolje detektira promjene kod gušćeg žljezdanog tkiva. Osim ultrazvuka i mamografije na raspolaganju imamo i magnet, također je bez štetnog zračenja, nema ionizirajućeg zračenja, detektira promjene zahvaljujući elektromagnetskim valovima, ali ga ne spominjemo tako često jer nije u rutinskoj primjeni. Treba posebna indikacija za tu vrst pretrage. Doktorice Car-Peterko, treba li žena sa BRCA mutacijom provesti mastektomiju? Susrećete li se uopće s takvim zahtjevima? Pa susrećemo se rijetko. Zapravo to pitanje je vrlo kompleksno i znači trebamo razgraničiti da li je riječ o zdravoj ženi koja je nosioc mutacije ili o već ženi kod koje je već dijagnosticiran karcinom dojke pa onda detektirana patogena mutacija. Znači ako pričamo, ove prve su zapravo rjeđe, znači zdrava žena koja zna da ima mutaciju i dolazi da bi, to je recimo ta profilaktična, odnosno mastektomija sa ciljem redukcije rizika od karcinoma dojke. Kod zdravih nositelja mutacije, znači taj njen relativni rizik opet ovisi o dobi. Znamo da je apsolutni rizik i do 60%, ako gledamo u odnosu na apsolutni, znači cjeloživotni rizik u općoj populaciji koji je 13%, to je negdje 5 do 6 puta više. Međutim, kod žene mlađe od 30 godina je on i 25 puta viši, jer kod tih žena inače znatno niža incidencija karcinoma dojke, dok kod starijih žena od 65-70 godina je niži. Tako da ovisi opet da li nam žena dolazi s tim zahtjevom, odnosno s tom idejom u kojoj dobi, na taj način ćemo je pristupiti. Ako je riječ o mlađoj ženi, u konačnici će ta odluka biti njena, međutim
ta osoba bi trebala biti informirana koji je njen rizik, koliko možemo smanjiti njen rizik, koje su potencijalne komplikacije te operacije i neželjene posljedice te operacije, koje su alternativne metode redukcije rizika. Recimo ona može i ući u taj visokorizični screening gdje će onda od 30. godine raditi godišnji magnet dojki, pa će se eventualno nastali karcinom detektirati u vrlo ranom stadiju kada je preživljenje izvrsno i uopće zapravo imat ćemo minimalno ili uopće neće biti razlike u konačnom preživljenju. Možemo joj ponuditi i kemoprevenciju i važno je još ispomenuti da osim rizika za rak dojke, ta mutacija je rizična i za karcinom jajnika i da je relativni rizik, s obzirom da je to rjeđa bolest, relativni rizik za nastanak karcinoma jajnika kod žena s tom mutacijom je 30%, što je ne 30%, nego 30, znači 30 puta veći rizik. To je čak veći rizik nego što će, o tome se manje priča. A jedna od mjera za, recimo, redukciju rizika dojke je i ta bilateralno odstranjivanje jajnika, znači oba jajnika i jajovoda. Tako da, znači, moramo joj ponuditi sve metode, koliko koja metoda može reducirati rizik i ona će, i koliko koja ima, sve od njih imaju i komplikacije i neke neželjene posljedice. I ako smo sigurni da je dobro shvatila i odlučila se za to, to će, A potpuno je drukčija priča sa ženama koje su već oboljele i imaju tu mutaciju. Kod njih je puno manji benefit ako bi išle na takvu varijantu. Jer njih ugrožava prvenstveno rizik metastatske bolesti u prvom tom periodu. Više ih ugrožava životno nego što ih ugrožava da će im se bolest vratiti u dojku ili u drugu dojku. Profesorice Graovac, uz promjenu fizičkog izgleda, rak dojke u mlađih žena može donijeti nemogućnost začeća, simptome menopauze, a tu je i seksualnost o kojoj se malo javno govori kao o problemu žena s rakom dojke, budući da se prioritet nekako uvijek stavlja na uspješnost liječenja karcinoma i preživljenje. Međutim, sve su to faktori koji bitno utječu na kvalitetu života i sam identitet žene. Da, ovo ste sve rekli kako jeste u biti. I mlađe žene samim tim što su njihovi, ne znam da li baš lijepo za reći, životni zadaci ili razvojni zadaci malo drugačiji nego kod starijih žena. Čuli smo da ipak srećom rjeđi kod mlađih žena, jer mlađe žene pred sobom imaju još puno, tako da jednostavno kažem, poslova vezano uz sebe osobna, ali i uz djecu i uz obitelj, tako da to su vrlo važni momenti i vrlo teške dileme, pitanja, neizvjesnosti i sve ostalo. Kada govorite o problemu seksualnosti kod mlađih žena, o tome se zaista malo piše, malo je članaka na tu temu i napisano, ali mislim da je to jedan dio partnerskog odnosa, samo jedan aspekt partnerskog odnosa, jer ako su drugi aspekti partnerskog odnosa dobri, onda nema razloga da i po pitanju seksualnosti se ne nađe načina kako da se premosti, tako da kažem, problematika u kojoj se mlada žena nađe. Sada, ili imamo razumijevanja ili nemamo razumijevanja, ili znamo komunicirati ili ne znamo komunicirati. Mislim da su to neki preduvjeti za pristupanje problematikama, možda bolje rečeno, u množini koje mlade žene imaju. I pitanje mogućih, ako se radi o mladoj ženi koja još nije rodila, naravno da se nameće pitanje šta će biti s tim, hoću li se ostvariti kao majka, šta će uopće taj život donesti sa dijagnozom i operacijom i svim onim, ja uvijek gledam ove uspješnije varijante i ove bolje, prognostički bolje situacije. Ali i te su vrlo komplicirane. Tako da
Mislim da komunikacija je nešto što nam treba ne samo kada govorimo o karcinomu dojke i problemima vezanih uz ovu tematiku, nego i inače da bi trebalo malo još bolje komunicirati, naučiti komunicirati i onda preveniramo jako puno toga ako je komunikacija kvalitetna na svim razinama. Ne znam da li sam odgovorila na pitanje. Jeste, naravno, važnost komunikacije je neophodna. Dobro, možda za kraj, gospođo Lohinski, Babić, ja vam se stvarno moram zahvaliti na vašoj hrabrosti da s nama i podijelite vašu priču, ali možda bih vas za kraj ovoga panela zamolila da nam i kažete čemu vas je naučila vaša bolest. Pa naučila me reći ne. Evo, često se sami kad... Da. Evo, često se u stvari kroz život u razgovoru isto sa drugim ženama oboljelih od karcinoma, one su te koje su sebe podmetale za sve. Znači, za sebe nemaju vremena, za sebe, mogu sebe staviti isto u to, nemamo vremena, sebe ćemo rađe malo degradirati pa onda druge staviti na veći pjedestal, da kažem tako. Tu smo uvijek za obitelj, za djecu, za muža, za supruga, za ljubavnika, nije bitno, ali evo, sebe tu negdje zapostavljamo. I evo, ova bolest me u stvari naučila da sebi postavim nove prioritete u životu, da sebe stavim isto i na ono što želim i ne želim. Znači, ako smatram da danas sam toliko umorna i da s obzirom da svi mi imamo prijateljice, jel? I ona baš danas želi na kavu. Pa draga moja, ja danas stvarno ne mogu na kavu, pa naljutila se ti ili ne. Evo, tako da često u stvari je taj ne, u stvari sada u moju korist, a ne zato da se nekome drugome svidim, da neko drugi ne bi nešto loše pomislio o meni, da ne bi smatrao lošijom prijateljicom ili ne znam, bilo kakvim suradnikom. Znači, postavljanje recimo sebe na neko bolje mjesto u životu i onda u principu je i lakši oporavak, jer jasno kažete, ja danas evo neću kuhat, evo broj od dostave ti je tu, izvoli, nazovi, ako ti je baš toliko neophodan kuhani ručak, sva sreća, evo 21. stoljeće, dostava ima koliko hoćemo po gradu i evo ja sebi evo na taj način. Prije su mi rekli da stvarno imam OKP što se tiče čistoće kuće. Evo sad si stavim ovako naočale i kažem ok, ili si skinem sada pošto dioptrija isto otišla od svega ovoga. Lijepo skinem naočale i kažem danas ne vidim ništa. Evo, tako da naučila me da se ne moram svemu biti savršeno. Evo. Pojednostavljivanju. Apsolutno. Profesorica Graovac. Ovo što je gospođa Babić rekla, ne je jako važno naučiti reći, jednako kao i naučiti reći da. Ali to trebamo na vrijeme naučiti. Tako. Nikad nije kasno, točno. Hvala vam svima na vašim odgovorima i razmišljanjima, a sada je došao red na pitanja iz publike, a s obzirom evo da ovdje u publici vidim dosta žena, vjerujem da pitanja neće izostati. Izvolite. Evo, gospođa. Aha. Pričekajte mikrofon. Oprostite, a vi ste? Ja sam Ana Marija, članica sam udruge NADA, nakon što mi je dijagnosticiran i liječen karcinom. Moje pitanje bi bilo zbog čega u Hrvatskoj općenito, a čini mi se možda čak u Rijeci više, se jako malo daje prilike pacijenticama da sudjeluju u odabiru svog liječenja. Znači da sudjeluju u kreiranju nekakvog plana liječenja. O kirurgiji govorili, znači kažete cilja se prvenstveno na što manje oštećenje tkiva, na što veću zaštitu i sve. Ima pacijentica koje svoju dojku nakon takve dijagnoze više ne gledaju kao omiljeni dio svog tijela i voljeni i željeni i recimo radije bi odabrali mastektomiju.
Pa dozvoljava im se mastektomija, to nije nikad, ja ne znam da sam ja imala pacijenticu koju to nisam, ali nakon šta obavimo konzultacije, znači zašto želite mastektomiju? Pa, razumijem ja što vi kažete, ali evo, sad ja izlažem više možda nego što sam htjela o sebi, ali konkretno ja se nisam susrela sa takvim načinom komunikacije, nisam uspjela dobiti niti razgovor dalje od toga ti mi je odlučio tako, i to je to. I takva situacija je meni češće prezentirana. Sad znači, mislim, čisto želim izložiti tu neku stranu da ima pacijentica koje se jesu informirale i željele bi o tim informacijama razgovarati s osobom koju povjeravaju svoje liječenje i krenemo od i kirurga i dalje onkologa. Ja znam da je jako puno žena i jako malo liječnika i da to vjerojatno veliki faktor u cijeloj toj priči, ali mnoge žene budu nezadovoljne time što ne osjećaju da ih se čulo. Da ih se čulo i da ih se razumjelo njihove nekakve želje i osjećaje koji nastanu pri tome i nekakav smjer liječenja koji bi tu onda... Dobro, ja sad ne mogu govoriti u ime svih liječnika. Da, razumijem. Ja sam s vama imala isto osobno susret koji je bio drugačiji nakon moje operacije. Ja stvarno vama to nemam sad reći, ali je panel općenit, pa sam htjela i taj predmet iznijeti. Svi radimo kako svako radi na svoj način. Ja nemam osjećaj da ne razgovaram sa svojim pacijenticama i da ne raspravimo do kraja želju, ono što stvarno je, čega se bojite, zašto želite mastektomiju, što mislite da ćete dobiti mastektomijom. Onda ću vam ja reći što možete izgubiti mastektomijom. Znači, s mastektomijom se ne reducira rizik povrata bolesti, ne reducira se rizik progresije bolesti. Možda će i dalje trebati zračenje. Znači, s kojim razlogom želite mastektomiju? Znači, možda žena iz potpuno krivog razloga želi mastektomiju. Jasno mi je, onda to moramo iskomunicirati. Pa i ako dalje na kraju, nakon svih tih konzultacija i dalje želi mastektomiju, dobit će mastektomiju, ali ne može samo doći, ja bi mastektomiju, ok, to... ja bi da mi odrežete nogu. Kad bi taj vaš stav bio možda više raširen, da, jer žene znači to je čak i u literaturi, znači žele mastektomiju iz potpuno krivih razloga, jer to što misle da će s tim dobiti nije realno, niti je znanstveno dokazano, tako da treba isto iskomunicirati te želje. Hvala. Opet se vraćamo na komunikaciju. Izvolite. Ja sam Arijana, isto u udruzi Nada, i da se nadovežem isto na to pitanje. Recimo, ja sam imala poštednu jedne dojke i onda mi je došlo na drugoj. I ja sam pitala zašto ne bi mi skinuli sve. I objasnili mi je u smislu da nemam veće preživljavanje ako sve skinem. Međutim, trebalo je 18 mjeseci posle operacije da ja dođem na red u Zagreb da dobijem nalaze brca. 2 su mi i sad mi preporučuju da skinem sve. A ja sam bila onda jednu, poštednu pa drugu i sad ću morati ići na treću. Ali nećete morati, u tome je stvar, znači ne morate. Znam da ne moram. Znači to je ovaj dio koji nismo prošli. Ali vi kao u smislu govorite da nemam veće, oni u Zagrebu su napisali preporuku da skinem. Znam, i sad ali ja ne znam, mi u Hrvatskoj nemamo niti jednog educiranog kliničkog genetičara. I sad ja više ne znam, moram odlučiti da li hoću ili ne. Moram naći 10 priča sa oboljelima kod kojih je dijagnosticirana brca 1-2 mutacija. Da. Znači, nije priča ko sa ovima, nije rizik jednak, znači ne želimo smanjiti taj rizik. Znači, imamo prvo, znači 3 su stvari, da li poštedna operacija ili mastektomija. Po meta-analizi gdje je uključeno 10 kliničkih studija, 2 su pokazale da je nekakva prednost mastektomije, 8 da nije. Znači, recidiv u tu istu dojku je jednak. Preživljenje 10-godišnje je jednako. Znači, bez statističke značajne razlike šta se napravi, koja operacija se napravi. Zato što je to u kontekstu liječenja. Znači, nakon liječenja dojka će biti zračena. Dobit ćete nekakvu sistemsku terapiju. To su sve mjere redukcije rizika. Kako reduciraju rizik za pojavu metastatske bolesti, tako reduciraju i rizik za pojavu lokalnog recidiva. Drugo pitanje, da li ako se odlučimo za mastektomiju bolesne dojke, da li napraviti i profilaktičku kontralateralnu? Opet, znači,
rizik da će se pojaviti u drugoj dojci, to je kod brca 1 koja je veći rizik nego kod ove vaše recimo, godišnje je 1 do 2%. Znači 1 do 2%, znači u 10 godina 10 do 20, 80% ih neće dobiti. Preživljenje opet nema razlike, a rizik da će bolest metastazirati u prvih 5 do 10 godina je 30%. Znači puno je veći. I što se tiče benefit za preživljenje u konačnici, što je glavni cilj recimo u liječenju, se je pokazao da je za žene koje su mlađe od 40 godina, znači tek nakon 20 godina praćenja se pokazuje nekakav benefit po pitanju da će duže živjeti, odnosno i to koje imaju hormonski ovisne tumore i koje nemaju indikaciju za kemoterapiju, dakle koje imaju low risk tumore, gradusa 1 do 2. Znači ove koje imaju visokorizične tumore, HER2 pozitivne, trostruko negativne, gradusa 3, imaju viši rizik metastatske bolesti i njih ne ugrožava što će im doći karcinom u dojku. Znači, radit ćete magnet svake godine, otkriće se vrlo rano, operacija se stigne napraviti, ali nešto drugo vas ugrožava. A recimo te operacije, te mastektomije, pogotovo sa rekonstrukcijom, pogotovo u kontekstu onkološkog liječenja gdje će možda trebati i zračenje i nekakve adjuvantne terapije, su opterećene sa visokim rizikom komplikacija, do 40%, da će trebati dodatne operacije, da neće ispast dobro, da će doći do infekcije, nekroze, flapa, do gubitka implantata. Znači, nije baš sve tako crno-bijelo. Znači, treba kad se neko za to, onda treba ovakav razgovor provesti. I ako žena i dalje to želi, pa omogućit će joj se, nije nikad da joj se nije omogućiti. Ja sam odlučila da neću ići, pa samo sam htjela pitati. Evo, ja isto ne bi. Dobro, hvala lijepo. Potvrdili ste. Ja sam Branka, isto sam u udruzi Nada i imam samo jednu sugestiju u stvari. Poučena svojim iskustvom, ja sam isto tako, ja imam taj luminalni BHR2 negativan i trebala sam se u liječenju pridržavati protokola koji sada vrijede u Republici Hrvatskoj, a to je da je kod ovog tipa najprije ide neoadjuvantna terapija, kemoterapija, pa tek onda operacija, pa onda radioterapija. Slučajno putem televizije sam saznala da postoji nešto što se zove Oncotype i da se rade istraživanja, odnosno testiranja za taj Oncotype. Jer ja sam pitala da li ja mogu potpisati da sam više sklona da me se operira bez kemoterapije. Međutim, rekli su da niko neće preuzeti taj rizik, iako ja to potpisujem, obzirom da je takav protokol u Hrvatskoj. Kad sam saznala za to da postoji mogućnost, dala sam da mi se ta patološka kockica analizira i analiza je pokazala da moj tip, odnosno ja nisam baš kandidat za kemoterapiju koju sam u međuvremenu počela. Imala sam strašne reakcije alergijske i tako da je nakon druge su prestali. Ali ispostavilo se da je nisam trebala niti raditi. Mislim, šta sam htjela reći? Da se ljudima kaže da postoji mogućnost da se testira njihova ta patološka kockica koja je na patologiji riječkoj, da se vidi da li uopće ići na kemoterapiju. To je nešto što čovjek mora sam snositi, jer to naš HZZO nažalost ne podržava, što mislim da je isto nešto što nije u redu, obzirom da smatram da je taj trošak tog testa daleko manji nego što je trošak same kemoterapije, svega onoga što žene moraju imati kao nuspojave. Zašto se pacijente ne informira o toj mogućnosti? Dajem sugestiju da se ljudima da informacija i da se onda vidi prije nego što se počne sa tim terapijama koje možda neće ni pomoći. Znači, pacijente se informira, ali Oncotype test nije validiran za benefit neoadjuvantne kemoterapije, nego adjuvantne. I onda im ne možeš informirati da to rade prije neoadjuvantne, da sami to plate kad test nije validiran za tu opciju. Znači, može se kao posredno donijeti zaključak, ali
On je za benefit adjuvantne kemoterapije, ne neoadjuvantne. Tako da, a sa svima se, sa luminalnim tumorima, sad se zapravo rijetko odlučujemo se na neoadjuvantnu kemoterapiju, ako imaju izrazito visok indeks proliferacije, ako su jako veliki ili ako imaju zahvaćene limfne čvorove. Na nekakve male tumore ili negativne limfne čvorove zapravo uglavnom idemo na kirurški zahvat prije onkološkog liječenja. I još samo jedno pitanje, ako može, a to je, meni je sada započeta ta hormonalna terapija. Pa me zanima da li postoji nekakav test ili nešto da se vidi što se tiče estrogena. Da li je neophodno za sve da to prođu ili bi se možda moglo vidjeti kroz to nekakvo testiranje da li ima tog estrogena ili je i dalje to isto stanje. Ne, koliko ja znam ne postoji takav test, ali to ćete morati, ja sam kirurg sa onkologom svojim. Fali nisam ovdje. baš upoznata s takvim. Da, fali mi onkolog. Ne, to je možda nešto u kliničkim nekom validirano, ja nisam upoznata da nešto postoji što službeno se može preporučiti. Znači. Hvala vam, gospođo. Vidjela sam, tamo je bilo još jedno pitanje. Jeste li dobili odgovor? Htjela sam pitat, koliki je postotak žena koje obole od raka nakon 70 godina? Jer svi govorimo o mladim ženama koje su, ali ja sam imala prilike čut žene koje su nakon 70 i 75 i 77 obolile od raka dojke. Interesira me da li je to veći postotak ili je to mali postotak. Nije mali, ali recimo veći je postotak nego u žena od 40 godina, a manji je postotak nego u žena od 60-65 godina, ali nije mali. Sad ne znam šta točno. Činjenica je da tu dob ne obuhvaća nacionalni program prevencije. Na primjer, on ide do 69, da. Dobro večer, ja sam Tea. Imala bi pitanje za doktoricu Graovac. Naime, kad je gospođa Ivana Lohinski-Babić rekla da se treba naučiti reći ne u životu, naravno da ste dali podršku za kavu i tako dalje. Šta u onim situacijama kad pacijenti nakon teške bolesti imaju problema za otići opet kod doktora, kad imaju napadaje panike, koji savjet biste im dali da se nauče nositi s tim nekim posljedicama gdje treba reći da i prisiliti se? Koji bi vaš savjet bio? Hvala. Pa ne znam da li imam neki tako as iz rukava i tako neki brzo potezni savjet ili rješenje. U svakom slučaju preporuka je da se psihijatrijsko-psihološki tretman u smislu podrške i u smislu oporavka negdje još kod dijagnostičkog procesa započne i tijekom intervencije kirurške i sve druge po pravilima struke. Dakle, ako već postoji jedan period u kome se pruža pomoć i podrška, onda taj ko to radi će naći načina kako da sa anksioznošću, sa strahom od susreta sa liječnikom, sa nekakvom novom informacijom. Strah od recidiva uvijek prisutan i to je sasvim normalno i ljudski i za očekivati da se žene tako osjećaju. Dakle, nema nekakvog savjeta, ali razmisliti o toj komponenti psihološkog na vrijeme, mislim da je to put prema pomoći i suočavanju sa anksioznošću, strahovima i svim ostalim. Eto,
onda za kraj mogu reći samo još hvala vam svima još jednom na sudjelovanju u projektu Novog lista i Medika Živi zdravo. Danas kada se često ističe pojam ženske snage, za kraj mogu reći samo još pozvati sve žene da prije svega brinu o svojem zdravlju i tako ostanu zdrave uživajući pritom u svakom trenutku svoga života. Hvala vam, doviđenja.